Dobro jutro, lijep pozdrav, dobro nam došli ponovo na pitanje i odgovore i subotom ovdje u Svjetioniku. Nadam se da nas pratite, što više, uistinu se nadam da ste ovdje, da ste prisutni na Facebooku i na Zoomu gdje već, zbog toga što počinjemo danas evo u 10 i par minuta, a ne u 10 i 15 i par minuta kao i obično. No u svakom slučaju, nadam se da ste dobili poruke kako ponovo krećemo sa terminom u 10 sati ujutro. Pa i u buduće možete očekivati da ćemo u to vrijeme kretati sa pitanjima i odgovorima. Kao što vidite, danas smo u pojačanom sastavu. Tu nam je i Sandra. Bok. Bok. Lijep pozdrav. Kako si? Dobro sam, hvala. Super. Odakle nam dolaziš? Ja sam iz Splita. Aha. Sad sam tu u Zagrebu. Uh-huh. A-e. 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 Čekimo kje dolazno za A-e. To je najlakše, Davide. Dakle, Sandra, već neko vrijeme dolazi kod nas u Svjetionik, nadam se da ćeš nastaviti, da ćemo moći zajedno slaviti Gospodina našim radom, našim proučavanjem, svima ono što radimo zajedno kao braća i sestre u crkvi. No, u svakom slučaju, danas imamo ponovo jedno pitanje za koje vjerujem da će mnogima pomoći u razumijevanju načina na koji trebamo gledati na stvari, živjeti. Prije nego što krenemo u samo pitanje i odgovore, hajmo u molitvu. Hoćeš nam danas učiniti čast i ti se pomoliti? Hoću. Zahvaljujem ti, Gospodine, na tvojoj milosti i na tvojoj dobroti i molimo te, Gospodine, da nam ti stvarno daš da možemo, Gospodine, danas ovo pitanje dati odgovore na to, Gospodine, kroz Tvoga Duha Svetoga. Molimo te za Tvoju potporu, Bože, i za Tvoju milost, Gospodine. Amen. Amen. Da vidimo današnje pitanje. Usput budi rečeno, tu nam je i naš prijatelj Dom. Bog, ako govoriš hrvatski već dovoljno dobro, možeš nam se i pridružiti. Don je Amerikanac, ne govori baš hrvatski, ali ga uči, što je stvarno... Sutra. Sutra. Možda počneš pričati. That's the way how ridiculous Americans and their accents. Good. U svakom slučaju, vidite nas u ovom sastavu, tu nam je Dejan, tu je Don. No, tema za danas nam je Božja riječ. Kako je čitati i kako je živjeti? A stvar je u tome što mi nemamo mnogo različitih načina na koji dolazimo do saznanja o Bogu. Znamo ono što nam je stavio u našu bit, čežnju k vječnosti, čežnju k njemu, k životu s njim. Stavio naše zakone koje on odredio, koje mi osjećamo. Čak i oni ljudi koji nikad nisu čitali Božju riječ ili bilo kakve zemaljske zakonike. Ta istina, taj način na koji ljudi trebaju živjeti, jednostavno stavljena u nas i mi ju prepoznajemo. Ne savršeno, ali ju prepoznajemo. I mnogi ljudi nisu sigurni na koji način trebaju sve spoznavati Boga. Neki imaju misli da to treba činiti isključivo prema Božoj riječi, zbog toga što je Božja riječ ono čime se, način na koji se Isus Krist, naš spasitelj, obznanio ljudima i na koji im je u Starom Zavjetu date sve istine koje su nama uistinu neophodne kako bismo razumjeli Boga. Neki drugi smatraju kako Boga treba spoznavati u molitvi, u kontemplaciji, u tome što nam On stavlja na naša srca. Neki odlaze u smjeru da trebamo jednostavno razmišljati i osjećati, jer Bog je ljubav i to je način na koji će On nama na nekakav neartikuliran, neverbalan način prenijeti ideju tko je On. Ideja Bog je ljubav. Bog definitivno jest ljubav, mi to svi znamo. Da li je on samo ljubav? Dakle, u svakom slučaju, u koju ulogu treba Božja riječ imati u našim životima? Životima kao ljudi, životima kao kršćana. Što mislite o tome? Božja riječ treba imati veliku, najveću ulogu. Mislim, slažem se definitivno da
A Boga spoznajemo kroz različite načine. Nije tu isključivo i samo Božja riječ. Naravno da se Bogu obraćamo u molitvi. Boga možemo vidjeti u svemu stvorenom, u svemu oko nas. A kroz razgovore sa ljudima, s kršćanima, možemo se približavati Bogu, možemo naučiti nešto novo, ali ključna bit na koju se trebamo vraćati je Božja riječ koja nam je danas dana. Danas, znači, prije Isus je bio među ljudima, Isus je govorio, Isus je svjedočio. Mi danas nemamo tako nešto, imamo samo isključivo Božju riječ. Preko Božje riječi učimo o Bogu i preko Božje riječi se približavamo Bogu. Imamo taj moralni zakon, svi ljudi, ne samo kršćani, usađen na srcima, ali to nije dovoljno. Nije dovoljno da, jer imamo i našu grešnu prirodu. Bez toga da li će to, ta naša moralnost nadjačati, neće. Mm-hmm. Kršćani danas imamo i Duha Svetog koji nas posvjedočuje, ali opet, nije to dovoljno ako ne učimo o njemu. A jedini način da učimo o njemu je Božja riječ. Da učimo o njegovim zakonima, o njegovim pravilima, da učimo kako voljeti, kako tretirati druge kršćane. Da na kraju krajeva naučimo šta je on napravio za nas. Mm-hmm. Sandra, kako je tvoje osobno mišljenje, kao jednostavno praktične kršćanke, žene koja vjeruje i koja želi živjeti svoj život u Bogu? Kakav je tvoj osobni stav prema Božjoj riječi? Pa, mislim da stvarno trebamo čitat i meditirat. Božja riječ je, po meni, isključivo da bi se primijenila u životu, da bi me promijenila i da bi je ja primijenila. Mhm. Znači, ne neko štivo koje ću ja pročitati, lektira i sad je to to. Nego stvarno da, eto, jedan mali ono dio pročitam i da o tome razmišljam kako ja to mogu primijeniti u svom svakidašnjem životu. U odnosu s braćom, sestrama, s ljudima koji ne vjeruju. I da stvarno razmišljam o tome šta Bog želi. Znači, ti vidiš kao praktični priručnik po kojem treba živjeti. Pa, na jednu stranu, da. Razumijem, super. Davičo, kakav je tvoj osobni stav? Neće nam dati svoj osobni stav. Druga. Znači, idemo sada. U... Naravno. Druga Timotej, naravno. Pa naravno. A, gdje drugi? Ne, prvo će biti 3:14 do 17. To je moj osobni stav. Sad ste vidjeli. Pravednik. Znači, aha, daleko sam od toga, ali dobro. Znači, druga poslanica po Timoteju. Timojemu. Da, 3. poglavlje, od 14. do 17. redak. Aha. Pavo rekao Timoteju ovako. Ali ti stoj u onome što si naučio i u čemu si se uvjerio, znajući od kojih si naučio, jer od djetinjstva znaš sveta pisma koje te mogu učiniti mudrim na spasenje po vjeri, koje je u Kristu Isusu. Sve je pismo Bogom nadahnuto i korisno za poučavanje, za uvjeravanje, za popravljanje, za odgajanje u pravdi, da Božji čovjek bude savršen, spreman za svako dobro djelo. Mm. Koja je uloga pisma? I da je sve pismo prije svega Bogom nadahnutom, i onda nam kaže, znači ono, preko toga možemo doći do spoznaje Krista Isusa, jel, od koga imamo i spasenje, i da možemo se poučavati, uvjeravati, popravljati, odgajati u pravdi, jel, da Božji čovjek bude savršen, spreman za svako dobro djelo. I onda nas se isto govori, znači da trebamo biti spremni u svako vrijeme. A jedino kako možemo biti spremni je, znači, ako ostanemo čvrsti u Božje riječi. E sada, način kako je čitati i živjeti, to je već ima... Daj objasni malo tu ideju koju si iznio. Da jedini način na koji možemo živjeti ispravno za Boga je da ostanemo snažni u Božjoj riječi. Daj što kao gotovu činjenicu. Zašto je Božja riječ toliko važna? Zato jer je Božja riječ. I tu nema prigovora oko svega toga. Znači, ako ne vidimo način kako mi možemo spoznati pravo Boga, je preko njegove riječi. Znači, mi možemo danas vidjeti preko stvaranje, što nam piše u knjiga Rimljanima, prvom poglavlju. Znači, ono da svet kak je stvoreno, znači da ljudi imaju spoznaje Boga, znači preko kako se kaže, ono što je stvoreno. Ali isto tako,
Znači, drugačije da bi mi mogli znati je ono jedino preko Božje riječi. Ljudi dolaze sa razno razne teorije i onda govore treba biti ovako, treba biti ovako, treba biti ovo, treba biti ono. Bog je već rekao šta mi trebamo znati. Znači, ono, sve što mi trebamo znati u njemu je tu. A što je sa svim onim učenjima koje ljudi prenose iz tradicije koja je profiltrirana kroz vjekove, kroz mnoge naraštaje, svo ono nastojanje koje su pokušali ostvariti u približavanju svom osobnom k Bogu, kroz sve to vrijeme, znači mi smo nasljednici tih, kroz vrijeme tih ljudi, oni imaju jako puno toga za reći, zbog toga što su jednostavno čitavo vrijeme, čitave svoje živote, promišljali o Bogu. Zbog čega ne slušamo te ljude, nego slušamo ono što je Bog dao da bude zapisano u davno znači, vremena. Znači, ako su ljudi, te ljudi iz prošlosti, da. Znači, živjeli i govorili ono što je Božja riječ, onda trebamo slušati. Znači, naravno da njihovo iskustvo kroz vrijeme je bilo drugačije i borili su sa nekim određenim stvarima. Znači, ono, kako su oni to mogli preroditi. Ali ja vjerujem da pravi kršćanin, ono koji god da je, i u bilo koje doba da to je, znači on će uvijek govoriti to što Božja riječ kaže. Znamo da Mojsije, dok su ulazili Izraelci u obećanu zemlju, znači im je dao zakon i cijelo vrijeme ponavljao to bit, koliko je bitno znači da ljudi žive po zakonu. U ponovljenom zakonu, 28. poglavlju, prvo kretka. Znači, ako budeš vjerno slušao gospodina Boga svojega i ako budeš izvršavao njegove zapovjedi, što ti ih danas dajem, uzvisit će te gospodin Bog tvoj nad sve narode na zemlji. Svi sljedeći blagoslovi doći će na te i stići će te ako budeš slušao gospodina Boga svojega. I znači, onda nam govori koji sve blagoslovi. I onda 15. redak. Ali ako ne slušaš gospodina Boga svojega i svjesno ne držiš sve njegove zapovjedi i naredbe, što ti ih danas dajem, onda će doći na te sva sljedeća prokljestva i stići će te. I onda govore, znači, ono u prokljestvima. Bitno je, znači, mi, onda nam se u evanđeljima kaže, onaj koji voli Boga, jel da, i sljedeće njegove zapovjedi, sljedeće njegovu riječ. A drugačije mi nemamo, znači nemamo drugde negde zapisano ono gdje je njegova riječ. Imamo, jedina njegova riječ je tu. Znači nemamo nešto, mi ne možemo spoznati nemamo neki drugi po izbor. Sebi. Sami po sebi ne. Znači ne možemo sami po sebi razmišljajući, kontemplirajući o Bogu doći do Božje istine. Naročito ne nekakve sveobuhvatne istine koju on želi obznaniti o sebi, nego nam je neophodna njegova riječ da bismo to shvatili i saznali. A definitivno. I da bismo po tome definitivno živjeli. Definitivno je sada ono, jedan alat ono što nam može pomoći dosta ono kada mi čitamo Božje riječi da bi mogli dobro razumjeti. Znači, često se zna dogoditi kod nekih ljudi, nažalost, znači, u nekakvim smo problemima i onda tražimo nekakvu utjehu Bogu. I sada šta radimo? Znači, uzmemo ovako i onda pročitamo nešto. Aha, znači, tu, sada mi Bog govori. Znači, nađemo nekakvog retka, izvučemo ga izvan konteksta i kažemo, i to postane, bolje za mene. To je to. Znači, to će sigurno tak biti i to može biti. Znači, kada mi proučavamo Božju riječ, trebamo napraviti egzegezu. Što je egzegeza? Egzegeza je kada dopuštamo da nam tekst govori. Aha, znači kada napraviti, nije da mi njemu dajemo značenje, nego da. Ono nama prenosi stvarno značenje koje taj tekst uistinu ima. Kada tekst nam govori, znači uzmemo određeni tekst iz Biblije i onda sjednemo, pročitamo, razmišljamo. I onda vidimo šta Bog je htio reći s time što je tada napisano. Znači, apsolutni autor, znači, Božje riječi je Duh Sveti, jel da? Mm-hmm. Ljudi koji su bili nadahnuti Duhom Svetim, u roku tih 1500 godina, 40 i više autora koji su pisali, su bili nadahnuti od Duha Svetoga, znači da to može
da to mi imamo danas. E sada, šta je Bog htio reći s time? I onda mi možemo sjesti i uzeti neki tekst i početi ga proučavati. Znači, razmišljati o tome. Bitno je znati se kontekst u koje vrijeme je to pisano. Znači, način kulture, znači šta je to, ono, kak su tada ljudi živjeli, kome je to pisano. Znači, prije svega, sve što imamo mi u Bibliji je bilo pisano za određene ljude u određeno vrijeme, s određenim stvarima koji su oni borili. Znači, mi trebamo razumjeti taj dio pravo. Uh-huh. E sad, kome je bilo pisano, jezik, ono, učiti originalni jezik je puno bolje, znači, ono, koristiti taj alat i vidjeti šta u originalu znači riječi i u koje vrijeme je iskorišteno, jel da, koje vrijeme se koristi, kak se koristi i to sve, da mi možemo razumjeti tekst. Kada mi razumijemo tekst, kada znamo zašto je nešto rečeno u određeno vrijeme, za određene ljude, jel da, mi možemo već stvarno razumjeti šta Bog je htio reći tada. A aplikacija koju ćemo mi imati u naš život, jel da, Bog preko slazi njegovog duha, nam daje to nama, da mi to možemo razumjeti, živjeti i šta nam on treba mijenjati i kak nas treba mijenjati. Jer kada vidimo onda, kada se usporedimo sa ljudima iz Starog Zavjeta i Novog Zavjeta, vidimo da su manje više slični problemi koji ljudi imaju i iste borbe. Znači, bore se sa grijehom, bore se sa odnosima među ljudima, bore se sa neprijateljstvom među braćama i sestrama, sa zavistima i s ovo s ono. I onda nam Bog kaže kak mi trebamo rješavati to. Znači, mi ne bismo trebali selektivno birati retke, citate, tekstove iz Božje riječi i odlučiti da se to treba primijeniti na naš život, na naše probleme koje imamo, nego trebamo prihvaćati Božju riječ u cijelosti i onda nastojati živjeti po njoj. Trebamo u cijelosti prihvatiti, ali isto tako znamo, znači, za određene konkretne situacije, znači, ono, dosta puta i mi na pitanjima, odgovorima, kad imamo utorkom, četvrtkom, znači, za određenu temu koristimo određene retke da, i principe. Ali, znači, samo, ono, to možemo spouzdanje napraviti samo kada upoznajemo Božju riječ, a ne samo dijelove Božje riječi. Da. Nije da možemo pročitati samo jedan dio teksta i sada davati odgovore na sve u životu iz toga. Cijelo je pismo Bogu nadahnuto. Cijelo je pismo Bogu nadahnuto. Nije dio i sve što je u pismu, to je Božja riječ i to je Bogu nadahnuto i treba se znati. Uh-huh. Ezra, recimo, kada su Izraelci bili vraćeni iz ovoga progonstva u Babilonu. Uh-huh. To u Starom Zavjetu. Ja imam krivu knjigu. Ja se sam kažem. U sedmom poglavlju, 10. redak. Kaže ovako. Ezra je bio upravio svoju težnju tome da istražuje zakon Božji i da ga izvršava i poučava zakon i pravo u Izraelu. Mm-hmm. On se tome posvetio, znači da zna zakon, ne samo da ga zna, nego da ga izvršava, i ne samo da ga izvršava, nego da ga i živi, da poučava drugim ljudima. I to je to što mi imamo, znači, ono, kada znamo pismo, nama je zadatak, znači, da znamo to, živjeti to, i Bog nam Isus kaže, znači, idete i poučavajte to. A mi kako ćemo poučavati nešto ako ćemo sami ako ne živiš, ako ne znamo ne to? Šta ću ja ti će poučavati? Nešto od sebe. Ne znam, ono, mi pričat ćemo o Bogu i šta ću poučavati ja o Bogu? Neku ja svoju mislim. Teoriju, ja mislim. Znači, nema tu ja mislim, ima tu što Bog je već mislio i što je Bog rekao. To je to što mi trebamo izvršavati. Ovdje vidimo tu ideju kako je Ezra odlučio posvetiti svoj život u potpunosti Božoj riječi, ne, i to na nekoliko nivoa. Istražiti zakon, znači proučavati ga, izvršavati ga, znači živjeti ga, i onda kao treću stvar poučavati ga. Čuo sam ideju da su farizeji Isusovog vremena bili zapravo Ezrini duhovni, odnosno ne duhovni, intelektualni nasljednici.
da je Ezra ustanovio taj put proučavanja i življenja po Božjoj riječi, i onda da su kroz vrijeme farizeji upali u formalizam i počeli formalno živjeti Božju riječ, a ne živjeti po njenom duhu. Nije samo to, znači ono, opet u ponovljenom zakonu mi imamo, znači, kad je Mojsej govorio, čak i kraljevi koji su trebali dolaziti na prestolje u Izraelu, da oni su trebali imati kopiju zakona pored sebe i izvršavati taj zakon i živjeti, poučavati taj zakon. Znači, nije to samo ideja ono koja je bila ono od Ezre, fariseji, da bi su to donijeli. Znamo da kroz povijest, znači, i puno prije farizeja, znači da su kraljevi i da su neki svećenici i ono uzimali, znali su Božju riječ, ali nisu živjeli. Sinovi od Ilije. Znači, Eli. Ono, Elijevi sinovi da, koji su bili zgromljeni. Da, znači oni koji su umrili, čak i sinovi od Arona. Glavni svećenik koji je bio, i njegova dva sina isto su bili poginuli. Zato je, ono, počeli su se raditi ono kako oni su htjeli i napraviti neki svoj zakon. Znači, ljudi kroz vrijeme uvijek stavljaju nešto svoje na svemu tome i guraju Boga sa strane, guraju njegove zapovede sa strane i onda hoćemo, očekujemo nekakve drugačije blagoslove ili nekakve drugačije... Čudno. Bog je stavio u nas našu težnju k vječnosti. Tu težnju možemo ostvariti živeći u Bogu, živeći u Kristu. No svejedno, nama kao da to nije dovoljno, nego želimo dodati Božjoj riječi naš vlastiti pečat. Mi želimo sami sebe ostvariti u vječnosti, umjesto da se ostvarimo kroz slavljenje naše Gospodine. Želimo sami biti ti koji će biti zapamćeni u vremenu kao čovjek koji je dotakao nekakvu veliku i dotad nedotaknutu istinu. Da. Znači ovako, još jedna stvar samo da kažemo. Zakon sam po sebe ne spašava. Znači... Da. Tu si spomenuo prije, podosta kada si čitao o Božjoj volji i o tome kako blagoslovi slijede ukoliko je vršimo, a prokletstva slijede ukoliko je ne vršimo. Nisam se zadržao na tome, tu si dotakao jednu odličnu ideju koju evo sada ponovo se vraćaš na nju. Koji je zapravo cilj zakona? Kad kažem zakona, mislim na Stari Zavjet. Rimljanima 3.20. Onda nek cure malo govori. U Rimljanima 3.20 nam se kaže, jer se djelima zakona neće opravdati ni jedan čovjek pred njim, jer po zakonu dolazi spoznaje grijeha. I tu je zapravo data sama bit starozavjetnog zakona. To je. E sad, znamo da ljudi, ono koji su živjeli po zakonu, nije to loše. Ali često puta farizeji, recimo, koristili su zakon za svoju samopravednost. I znači, znamo onu priču u Luka, kada se došao farizej moliti i kada se on molio sam sebi, vidi kako sam ja pravedan. Dajem ovo, dajem desetinu, postim milostinju, nisam ko ovaj carinik. A carinik je molio za milost. Znamilost. Koliko je griješ. E sada, zakon sam po sebi, znači živjeti po zakonu, znamo, ni jedan čovjek se ne opravda po zakonu. Znači, jer po zakonu dolazi spoznaje grijeha. A kaže nam se, ako jednu zapovjed prekršimo, mi smo prekršili sve zapovjedi. Znači, već smo krivi, ako ne izvršimo to savršeno. I čovjek, znamo da je griješen, nikad ne može ispuniti ono zakon 100% pravedno. Jel da? Krist, Bog sin, je došao na zemlji i on je ispunio svu pravednost za nas ljude. Znači, ispunio je sav zakon. Ispunio je sav zakon. Ali još na svemu tome, platio je kaznu koju smo mi grešni ljudi, njegovi ljudi zaslužili. Znamo da u Starom Zavjetu smo imali ono prenosenje žrtve za opravdanje grijeha. Krist je ta savršena žrtva jedan put za uvijek. I on je napravio to jedan put za uvijek.
kada su naši grijesi, kaznu koju smo mi zaslužili, znači da budemo u paklu, bili stavljeni na njega, uh-huh, i on je to morao platiti sa svojom krvljom. Umro je, uskrsno je treći dan. Imamo pobjedu nad grijehom i nad smrti. Ja? I imamo preko njegove milosti vječni život, zajedništvo s njim. E sad, ali Bog, Krist nas opet uči, znači, da mi živimo po zakonu. To mi je malo stvar za koju onda, ne znam kako bi uhvatio za glavu ili za rep. E sad, dovršim tu ideju. Objasnit ću se najbolje što mogu. Znači ovako, ne spašavamo se po svojim djelima i ne spašavamo se po zakonu. Spašeni smo Kristovom milošću, ali onda da bi mi znali Boga i da mi znamo kako trebamo živjeti dalje, jel, kao kršćani, nanovorođeni, spašeni od Krista, jel, on nas opet vraća tu da mi znamo njega. Vraća tu gdje? Na Bibliju. Na Bibliju, na što u Bibliji? Na stari zakon? Na sve. Na sve. Na sve. Jer vidiš u čemu je problem s kojim se hrvam, kao konceptualni problem, kao ideja, koju dati kroz povijest, tisućama godina, 3000 godina, je dat stari zavjet ljudima, da po njemu žive, sa mnoštvom zapovjedi kako trebaju živjeti. I svi su to oni nastojali izvršiti. Znači, to im je bilo dato. I onda dolazi Isus, dolazi Krist, obećani Mesija, spasitelj, koji kaže, da, vidite, to što ste živjeli čitavo vrijeme prema starom zakonu, to vas ne spašava. A ljudi su tokom 30 stoljeća nastojali živjeti po tome, nastojali su ostvariti, približiti se Bogu, ispuniti njegovo očekivanje. I Isusa dolazi i kaže, znate, to ne funkcionira, morate ići preko mene. Ja sam taj Mesija koji je obećan, ja sam taj obećan spasitelj i znam da vi ne možete izvršiti stari zakon. Okay. I kaže, ne, pazi ovo, pazi sljedeći korak. Ajde. Nikada to niste ni mogli. Stari zakon po kojem ste živjeli vam uopće nije dat da biste po njemu živjeli. Dat vam je da spoznate po čemu ne možete živjeti. Standarde koje ne možete doseći. No, ja ću po svojoj milosti, Bog osobno, ispuniti stari zavjet za vas. Kako bi stari zavjet bio ispunjen. Jer znamo da je Bog rekao kako taj stari zavjet ne može biti neostvaren. Božja riječ ne može se, vi to volite reći, vratiti prazna. Ta ideja, na koji način su onda ljudi staroga zavjeta, koji su kroz niz stoljeća živjeli prema starom zavjetu, prema starom zakonu, na koji način su oni spašeni ako im je bio dat stari zakon po kojem trebaju živjeti, a nikad ga nisu ni mogli ispuniti? Vjerom u to što dolazi. To je ključna stvar. Vjerom u to što dolazi. Znači, ono, zakon si je zakon, mi to ne možemo promijeniti. Znači, on se treba živjeti i izvršavati. I dan danas. Znači, ali vjerom u tome što dolazi. Abrahamu, znači, znamo, on povjerova Bogu i tomu se računa za pravednost. Kao što je Abraham, unatoč tome što mu je bio dati zakon i poslije njega su dolazili mnogi drugi zakoni, nije bio spašen po zakonu, nego baš kao što si sad citirao, bi spašen po pravednom, po vjerovanju, a ne po ostvarivanju zakona. Pravedno. Znači i danas mi ljudi isto gledamo i vjerujemo to što je Krist već napravio za nas. Baš na isti onaj način na koji su ljudi vjerovali da će Bog poslati spasitelja, poslati, ostvariti neki način na koji će oni moći biti spašeni. Da, e sada, taj naš spasitelj je dao njegov zakon, savršeni zakon, jel da? Dobro. Savršeni pravila kakvi trebamo živjeti. Šta mi onda drugo imamo raditi? Jel da? Vjerujemo u to što je on već, vjerujemo u to što je on već rekao i izvršavati to što je već on rekao. Biti poslušni. Njegovi smo sluge. Znači, ili smo sluge đavla, ili smo sluge Krista.
Ali ja ne želim biti ničiji sluga, ja želim biti svoj čovjek. Nema toga. Kako nema toga? Pa tak, lijepo, onako hoće. Nažalost, mislim, sad mislim možemo šaliti, ali nažalost oni koji si govori ja sam sebe sam svoj gospodar, ono, završi u paklu. Kada sam sebi kaže, ono, jedi dušu moje, piju, uživaj. I onda, ej, luđeć, jel ne znaš, još večera ću ti uzeti tvoju dušu. To što sam sada malo prije rekao, me uvijek podsjeća na onu ideju na sudu, kada se kaže da čovjek koji sam sebe brani na sudu, ima budalu za klijenta. Jer uistinu, oslanjamo se na sebe. Božja riječ nam kaže tko smo mi zapravo, kako je naše srce, što imamo u sebi. Mi imamo samo težnju k vječnosti, nemamo izvor vječnosti u sebi, nemamo mogućnost odlaska u vječnost po svojim djelima, zbog toga što imamo prirodu kakvu imamo, griješnu prirodu. I možemo imati samo, baš kao što si rekao, dva gospodara, ili ćemo imati za gospodara našeg gospodina i robovati njemu i njegove riječi, ili ćemo robovati samome sebi, griješni prirodi. Koja nas ne vodi slavi i uzvišenju, nego nas vodi našem neprijatelju. Cure, skroz smo vas ušutkali našim burnim raspravama. Što biste željeli podijeliti? Kakve ideje imate? Koji stihovi vas nadahnuju? Želje ne smije propovijedati. Ali vi vas dvije mi lijepo izgledate. Mi ovdje samo sjedimo. Da. Lijepo izgledate, muškarci će razgovarati i oni će vam reći kako će vam biti u životu. Epo kao. Šalimo se. Stvarno, koji stihovi vas nadahnjuju kada razmišljate o Božjoj riječi, gdje u samoj njegovoj riječi pronalazite nadahnuće za vlastiti osnovni život? U svemu. Mislim, baš doslovno u svemu. Mislim, nijedan stih se ne može uzeti sad onak, evo dobro, ovaj stih će mi samo govoriti, zanemarit ću ostatak Božje riječi. Mislim, Božju riječ moramo proučavati. Sad svako ima, ne znam, pita se, u pitanju je kako je čitati. Mm-hmm. Kako čitati Božju riječ. Mislim, David je to sve lijepo objasnio kako bi trebali to sustavno, kako bi trebali tumačiti Bibliju s Biblijom, kako bi trebali uzeti u kontekst. Tako da praktički sve ste pokrili, zato smo mi onak tiho. Ali sad u nekakvoj vlastitoj primjeni, mislim, bitno ju je čitati svakodnevno, bitno ju je čitati konstantno, zato što ja to gledam ono na neki način. Ima jedna poslovica, daleko od očiju, daleko od srca. Nažalost, isto vrijedi i sa Božjom riječi. Mislim, mi svaki kršćanin sam po sebi zna, zato što nećemo uvijek biti sustavni u tome, nećemo uvijek slijediti, imat ćemo mi momenta kad ćemo nažalost malo zapostaviti to što ne bi trebali. I već vidimo kako to utječe na naš život. Mi nećemo obnavljati svoj um. Božja riječ nam je dana kako bi obnavljali svoj um i kako bi se približavali njemu. Kad nekoga volimo, želimo provesti što više vremena s tom osobom, želimo upoznati tu osobu, stalo nam je. Mi na taj način pokazujemo ljubav prema Bogu, ali na taj način i on djeluje na nas, na naše živote. Aha, po njegovoj riječi. Po njegovoj riječi, tako da nas usmjerava, tako da nas obnavlja, tako da nas vodi. Dan nam je taj zakon i po tom zakonu mi trebamo živjeti. Da, nećemo doći, spomenuli smo, nećemo s njim dobiti vječni život. Zašto? Jer imamo i griješnu prirodu u nama, koja će nas uvijek vući, koju ćemo uvijek, zbog nje ćemo uvijek pogriješiti. Nikad nećemo moći ispuniti sve što nam je dano u tom zakonu. Ali nam je dano da bi živjeli po tome. Mi svejedno trebamo nastojati živjeti prema tome svakodnevno. I sad, mislim, od svih tih zakona, ne samo u Starom Zavjetu, mislim i u Novom Zavjetu nam se piše da trebamo ljubiti bližnje, da trebamo voljeti svoje neprijatelje. Ima puno tu zapovjedi koje su nam dane i prema kojima mi stvarno trebamo nastojati živjeti, koje trebamo nastojati ispunjavati da bi se mogli dobližiti Bogu i da bi mi na kraju krajeva mogli postati jednog dana slični Kristu, što je glavni cilj. Mhm. Sandra, što je tvoje mišljenje? Imaš li neke stihove koji ti govore nešto osobito, na koje se uistinu oslanjaš, inače ili možda samo sada? Kakav je tvoj osobni pristup čitanju njegove riječi? Pa evo sad dok je David govorio, pali su mi na pamet stihovi da je zakon dat po Mojsiju, a milost i istina su došli po Isusu. I imamo tu milost, ali ipak, šta to znači? Da sad mogu živjeti kako hoću. Što to tebi znači? Pa meni znači da stvarno Biblija treba biti moj vodič. I
kako Bog kaže, tako trebam živit. Da stvarno preispitujem svoj život svaki dan. Mm-hmm. Da li živim po njegove riječi ili živim nešto što bi ja htjela živjeti. I stvarno da, ne znam, sad kako gledam ovako, puno je raznih interpretacija Biblije. Puno je emocija vezano za Bibliju. Mm-hmm. Isto to, sad ću ja nasumce otvoriti i jednom sam davno bila takva da sam nasumce otvarala i ono, sad je to to. Wow. Dalmatinci ili je? Bravo! Vidite kako je dobro imati makedonce. Oni mogu opaliti onak. Da ja tako nešto kažem, ja sam Zagrepčan. Šali se, vrijedli su. Mene bi ne zapali ko Isusa. Dobro, no, hvala Bogu na Makedoncima, na Zagrepčanima isto. Kada si govorila o tome, palo mi na pamet ono, psalmi, 119. Psalm sa svim svojim elementima koje nalazimo tamo, a naročito jedan citat koji mi je ostao u sjećanju kao uokvirena slika na zidu, koja je stajala dugo vremena 105. u svjetioniku. Uh-huh, 105, baš tako. Ovdje u svjetioniku, u međuvremenu su ga zamijenili neke druge stvari, no u svakom slučaju to mi se jednostavno ostalo u sjećanju iz dva razloga. Prvi razlog je taj što u potpunosti usmjerava čovjeka na ideju gdje zapravo leži izvor, ne izvor naše vjere, sredstvo kojim se usmjeravamo, gledamo na tu vjeru. 105. stih. Svjetljika je nozi mojoj, riječ tvoja. Svjetlo stazi mojoj. Znači, pouzdajemo se u tu ideju da ono što nam obasjava put kojim kročimo, kojim hodamo, ta svjetiljka koja daje svjetlost, da mi vidimo taj put, da možemo sa pouzdanjem koračati kroz svoj život i birati taj put, ne osobno birati, nego imati tu sreću da smo usmjereni na taj put koji nas vodi bliže k Bogu, da je to svjetlo, ta svjetiljka, riječ tvoja, Bože. To mi je fascinantna ideja, tim više što je pisana na tako arhaičan način, ne kaže svjetljika je očima mojim, jer očima gledamo, nego svjetljika je nozi mojoj. To mi je malo poetski, zbog toga, to je drugi razlog zašto mi se taj stih neobično svidio, zbog toga što je složen na način koji je meni malo kontradiktoran, razlikuje se od uobičajene logike, svjetlo očima, put ili staza, nozi, ali ne, svjetiljka je nozi mojoj, riječ tvoja, po kojoj trebamo jednostavno kročiti kroz naše živote. Cijeli taj psalam, znači 119. Mm-hmm. psalam nam govori skoro svaki redak, osim mislim dva da nisu, mm-hmm. ono, kada govori za Božju riječ, za Božji zakon, jel da, mm-hmm. šta nam treba biti, kak nam treba biti. Dosta druge psalme isto govore o tome, znači da živjeti po zakonu, jel da, gledati i da nam to bude ono, vodič u svemu tome. Čak i u Rimljanima, kad smo pročitali taj 20. redak, možda je lijepo pročitati od 21. do 31. Znači, Kristina, ti molim ti. Rimljani? 3. 21. Ma može u 20. pa onda. Jer se dijelima zakona neće opravdati nijedan čovjek pred njim. Jer po zakonu dolazi spoznaja grijeha. A sad se bez zakona očituje Božja pravda, posvjedočena od zakona i od proroka. To je Božja pravda po vjeri u Isusa Krista, za sve koji vjeruju, jer nema razlike. Svi naime sagriješiše i lišeni su Božje slave. Opravdaju se besplatno njegovom milošću po otkupu u Kristu Isusu. Njega je Bog izložio kao pomirnu žrtvu po vjeri, da u njegovoj krvi pokaže svoju pravdu. U svoj strpljivosti Bog je naime izostavljao kaznu za grijehe koji su prije bili počinjeni, da pokaže svoju pravdu u sadašnje vrijeme,
Tako htjede sam biti pravedan i činiti pravednim onoga koji vjeruje u Isusa. Koji vjeruje u Isusa. Mm-hmm. I dalje? Gdje je dakle hvalisanje? Isključeno je. Kojim zakonom? Je li onim dijela? Ne, nego zakonom vjere. Smatramo da se čovjek opravdava vjerom, bez dijela zakona. Ili je Bog samo za Židove? Nije li za pogane? Da, i za pogane. Jer je samo jedan Bog koji opravdava obrezane iz vjere i neobrezane po vjeri. Dokidamo li dakle zakon vjerom, Bože sačuvaj, nego zakon utvrđujemo. Utvrđujemo zakon po vjeri. Znači, zakon nije proglašen nevrijednim zbog toga što je došao Isus i ponudio spasenje, nego je zakon ostvaren po njemu, kroz njega, i mi ga ne dokidamo, on i dalje vrijedi za nas. Da, to je stvar. Znači, ono, što mi trebamo raditi i živjeti. Ja? Mm. Dalje vrijedi. U konkretnim situacijama, za konkretne probleme, za konkretne životne stvari. Znači, Biblija nam govori o tome kako mi trebamo reagirati. Znači, kako trebaju biti odnosi među muža i žena. Kako trebaju biti odnosi djeca-roditelji. Kako trebaju biti odnosi poslodavac i radnik. Kako trebaju biti naši odnosi prije svega sa Bogom? Mm-hmm. E šta mi radimo? Znači, odbacivati ono što je grešno. Onda nam Biblija govori sama, znači, koje stvari su mrski gospodinu, koje stvari su griješnje. Kakovo je to kada živimo po tijelu? I govori nam kako je to kada trebamo živjeti po duhu. I slijediti to. Daje nam se situacija, znači da vidimo da Božja riječ je istinita, i onda kada govorimo čak i u stvarima za stvaranje i za ovo i za ono, Biblija već samo to potvrđuje neke stvari, i onda možemo vidjeti dosta tih praktičnih situacija. Ne znam, ako naš neprijatelj nešto radi, mi kao kršćani, onda najlakše vratiti zlo za zlo, ali Biblija nam govori, nemojte vraćati zlo za zlo. Našu ulogu i u društvu, recimo, kakva treba biti. Kao kršćani nam se isto kaže, znači, trebamo poštivati vlasti, jer je svaka vlast od Boga dana. I tu možemo upravljati, znači, naš život. Božju riječ što nam date, jednostavno upute za život. I za život, ali mi spoznajemo Boga preko toga, spoznajemo šta znači Kristovu milost, spoznajemo šta znači njegovo spasenje, da imamo spasenje u njemu. Mm-hmm. Da imamo spasenje u njemu. Jer, kak nam kaže u Rimljanima, počitat ćemo. 10. poglavlje. Znači, 9. reda kaže ovako. Doista, ako ispovjeda svojim ustima da je Isus gospodin i vjeruješ u svome srcu da je ga je Bog uskrsio od mrtvih, bit će spašen. Znači, vjerujemo da je Krist Bog, da je uskrsno, puno ljudi bi to rekli, da je to tako. Ali onda kaže ovako, 14. red, kako će dakle zazivati onoga u koga ne vjeruju? Kako će vjerovati u onoga u koga nisu čuli? Znači, mi trebamo čuti. A kako će čuti bez propovjednika? A kako će propovjedati ako ne budu poslani? Kako je pisano? Znači, opet kaže, kako su krasne noge onih koji ne vješćuju dobro. Znači, mi propovjedamo i spasenje dolazi kada čujemo Božju riječ. Kako možemo mi biti spašeni ako Bog ne koristi to što je on već rekao? Znači, šta će koristiti neku drugu formulu? Suprotno o tome što je on već rekao, što nam je dao? Neće. I onda kada mi govorimo, govorimo to što nam je već dano tu. Govorimo Božju riječ. Jel da? Mm-hmm. I Bog to koristi. Onda u Rimljanima kaže, prvom pogledu, tamo 16-17. rek, da se ne stidi evanđelje, jer Božja je sila na spasenje koje vjeruje. Najprije Židovu, onda Grku. Tu je spasenje, tu je Božja sila u tome, u evanđelju. A mi propovjedamo evanđelje, šta će nama biti evanđelje? Koje evanđelje? David šta je napisao? Ili Krešo, ili neko od nas to? Evanđelje koje imamo od Krista, koje imamo već od Boga. Znači, po tome trebamo živjeti, to trebamo činiti. To je. Ta ideja me podsjeća na Jakova. Hajmo na trenutak tamo. Da, mislim da će ovo dobro zaokružiti. Jakovljeva poslanica, prvo poglavlje.
22. stih. Budite vršitelji riječi, a ne samo slušatelji, varajući sami sebe. Znači, ukoliko samo slušamo Božju riječ, a ne vršimo ju, ne činimo po njoj, kako nam ona kaže, mi zapravo varamo sami sebe, jer nam ona nije bila data kako bismo jednostavno čuli, nego kako bismo po njoj živjeli, kako bismo je vršili. Vršite, da. Vršite. Znači, trebamo ju razumjeti, trebamo ju čuti, trebamo po njoj živjeti i izvršavati ju. Dolazimo do jedne praktične ideje, jedne praktične stvari. Jer ono što ovdje zapravo radimo nije samo razumijevanje koncepta, nego trebamo kao ljudi znati što, na koji praktičan način mi zapravo trebamo činiti stvari. Koji su vaši načini na koji vi ispunjavate sve što je danas rečeno? Na koji način čitate? Stvar je u tome što mnogi ljudi ne znaju kako bi čitali Božju riječ. Kako biti u njoj, kako ju čitati, kako ju primjenjivati. Možemo li dosljedno, svakodnevno čitati Bibliju? Koji su vaši načini na koji vi čitate? Ko što svaki dan dosljedno jedemo. To ne vidimo. Nauči to neki od nas. To ne je duhovna hrana. Da, stvar je u tome što pomislio sam da bi bilo jako zgodno dati nekoliko primjera na koji i vi kao kršćani možete pronaći svoje ispunjenje, svoje ostvarenje svega ovoga što je danas rečeno, svega onoga što je danas određeno da trebamo činiti. Znamo da trebamo čitati Božju riječ, ali ne samo čitati, nego i živjeti po njoj, ne? No kako ju čitati? Podsjetio sam se na onaj američki na američku poslovicu koja kaže one verse a day keeps devils at bay. Ne? Jedan stih na dan drži đavla podalje. Ne? Da li je dovoljno pročitati jedan stih iz Biblije na dan i biti zaštićen od đavla? Koji je vaš praktičan pristup tome? Kako vi čitate? To je ono što vas pitam. Mislim, da, smijem se stihu. Uglavnom, nama kao kršćanima prvo imamo Duha Svetog u sebi. Đavao nam ne može ništa, ne može đavao. Znači čak i ako gledamo Joba ili Petra, kad je đavao htio djelovati, tražio je dopuštenje od Boga da ih može rešetati, da može djelovati. Znači đavao nama ništa ne može napraviti kao kršćanima, mi imamo Duha Svetog u nama. Ali sad što se tiče čitanja Biblije, da li je jedan stih dovoljan dnevno? Naravno da ne. To se opet svodi na ono kao eto, otvorit ću pa da vidim šta mi Bog govori danas. Mm-hmm. I idem van. Jel si zaštićen, jel si navukao oružje na sebe, jel si unio svoju duševnu hranu? S jednim stihom sigurno ne. Moramo obnavljati naš um svakodnevno. Samim time trebamo biti u Božoj riječi svakodnevno. Ako smo kršćani, Bog je s nama u svakom trenutku. Kroz i mi se približavamo njemu kroz čitanje, kroz molitvu i to treba biti dio našeg života. Ne neki samo ritual, dobro ja ću danas obaviti, stavit ću na svoju listu, ispunio sam svoje za danas i to je to. Duh Svet je u nama, Bog je u nama, mi živimo s Bogom i tako i djelujemo. A sad koji je pravi način za čitanje Biblije? Mislim, svako ima za sebe. Biblija se ne čita, Biblija se proučava. Biblija nije samo neka knjiga koja evo sad ću ja bla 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 bla, dobro pročitao sam, super, idem dalje. Mi trebamo promišljati nad svakim stihom, mi trebamo istraživati svaki stih. Mi moramo pokušati otkriti šta nam Bog govori kroz to. Ne voditi se samo isključivo našim emocijama, nego uključiti sve, srce, emocije, razum i Duha Svetog. Znači moliti se Bogu da nam otkrije šta nam je htjelo reći kroz neke redke. Trebamo proučavati sustavno. Mhm. Sad kod nekoga, mislim, ima dosta tih planova proučavanja koje se mogu naći na internetu, pa koji određuju koja poglavlja se čitaju. Kod nekog to funkcionira, kod nekog funkcionira da ide knjigu po knjigu, kod nekog funkcionira da ide od početka Biblije prema kraju. To je tako individualno. Mislim, svako mora pronaći nešto što njemu u tom trenutku funkcionira. I to opet ne znači... Ali to treba raditi dosljedno svakodnevno. Naravno, naravno. Treba raditi dosljedno, mislim... I da li je dovoljno, mislim, ne znam, ona, glupo mi je reći, ne možemo sad odvojiti, evo da svaki dan sat vremena proučavam, svaki dan ovo, svaki dan ono, proučavamo onoliko koliko nam je potrebno. Koliko,
Mislim, svako to za sebe, kažem, opet treba odrediti. Mm. Imate li vi neke svoje planove čitanja kojih se nastojite držati? Sandra. Dobro. Ja, ne, ono, ili je ujutro, ili je popodne, ovisi kakav mi je raspored. Volim se pomoliti prije čitanja i nekako ne želim da mi to bude, ne znam, kao da je obaveza i sad ja trebam pročitati poglavlje, ne znam, Mateja ili nečega. Stvarno želim da mi bude bitno i da to gledam kao nešto dragocjeno. Znači da nemaš rutinski pristup tome, da, nego da to činiš svaki puta svježe i predano. Da. Razumijem. I nekako mi je bitno i onda ono, čitam poglavlje i razmišljam šta meni Bog govori kroz taj tekst i kako ja to mogu primijeniti, recimo. Mm-hmm. I tako više manje svaki dan. I nekako u početku je meni to bilo jako teško jer sam mislila, ajme meni, kako će ja sad ovo, pa ja ništa ne razumijem i stvarno onaj, kasnije, treba disciplina u svemu tome. Isto, ako ja imam neki pristup kao, ajme meni, pa ovo sam već pročitala, ja ne doživljavam to. Ja svaki dan želim da to bude iznova kao da nikad nisam čitala. I stvarno onaj, bude dobro. Odlično. Davičo, svakodnevno čitanje, da ili ne? Naravno. Da, i meni osobno, znači, pomaže kada ja idem knjigu po knjigu. I onako volim izučiti jednu knjigu i ono baš redak po redak, ono što se kaže. Duboko ići u tome. I ono, kada se nađemo u životnim situacijama, ono, kada smo znali šta smo izučavali, onda možemo to i primijeniti u naš život, definitivno, kasnije. I dosta puta, neki put, ono, u Novom Zavetu, ako sam čitao neke stvari, onda, kada ima citat u Starom Zavetu, onda se vraćam tamo, pa onda uspoređujem i zašto je to bilo negde rečeno i kak je bilo rečeno. Mm-hmm. I vidjeti na druga mjesta šta se govori, znači, u određenoj nekoj temi. Znači, ono, kroz Bibliju, ali razumjeti ono, što se kaže, cijeli kontekst u svemu tome. Znači, pokušavaš tako čitati ide knjigu po knjigu, ali knjigu istovremeno po knjigu, povezuješ paralelno sa da, nekim drugim elementima, kako bi razumio u istinu u kontekstu. Razumjeti, da, definitivno to. Tak meni to ono je, ali ne možemo ono samo, jer Biblija sama po sebi povezana, znači ima ono, kako se kaže, iz Starog Zavjeta, ali da bi mi mogli dobro razumjeti Novi Zavjet, trebamo znati i Stari Zavjet, znači ne možemo utići bez toga. Da, ne možemo ima samo odabrati neke dijelove i po njima. I hoću dublje izučiti. Ja on samo htio bi pročitati, evo za kraj još, Hebrejima 12. poglavlju, četvrtom poglavlju. Četvrtom poglavlju, 12. redak. Mm-hmm. Ako neko drugi. Znala se. Šta, znala si? Šta mi si rekla? Hajde, kada si znala, onda i ti pročitaj. Evo, možeš pročitati. Za nagradu. Evo. Jer je živa Božja riječ i djelotvorna, oštrije od svakog dvosjeklog mača i protire sve do rastavljanja duše, duha, sklopova i mozga. I prosuđuje misli i namjere srca. Nema skrivena stvorenja pred njom, jer je sve golo i otkriveno očima onoga kojemu trebamo položiti račun. Živa je Božja riječ. I to je. I onda, što znači živa je Božja riječ? Živa je, djelotvorna je. Aktivna je, nije nešto ono, živa je. Molim? Nije pasivna. Mm. Ja ju zapravo vidim na jedan, čak i veći način od toga. Ja mislim da je ona, ne knjiga, ne slova na papiru, ali Božja riječ, ono što je ovdje dato, uistinu, neću upotrebiti baš izraz magična, ali doslovno živa. Ona je toliko složena, toliko kompleksna, toliko savršeno data od Boga, da čovjek s njom može uistinu razgovarati.
Duboka je. Kao sa živim bićem. Tu je moguća razmjena misli, pronalaženje novih odgovora koje nismo do tada znali prepoznavati na pitanja koja smo imali i prije, u zavisnosti s našim razvojem kroz životu, u smislu rastu u Kristu, daju nam se s istim dijelovima potpuno novi odgovori koji do tada nismo prepoznavali tamo. Kao da su promijenjeni, kao da sada nam isti taj tekst koji smo čitali nekada i koji nam je značio nešto elementarno, nam je u međuvremenu isti taj tekst zbog toga što smo mi promijenjeni, doslovno se živo predaje nešto potpuno novo, nešto složenije. I zbog toga Božja riječ nikada ne zastarijeva i nikada ne dosadi. Nikada ne možeš reći, to sam ja pročitao, to sam pročitao već 50 puta, ja to poznajem savršeno i što ću sad to ići čitati ponovo kada ja to razumijem. A kako ti je proučavaš? Ja osobno, sad već godinama po McChaney-u, ne? Po planu čitanja McChaney-u. Meni to jako dobro funkcionira. Čitao sam sa nekoliko različitih pristupa, čitao sam druge godine kada sam krenuo ponovo čitati. McChaney vam funkcionira na taj način da svakodnevno imate 4 poglavlja i unutar godine dana 4 poglavlja redom, ali ne jedno za drugim. Ide kroz vrijeme i unutar godine dana jednom pročitate Stari zavjet i 2 puta pročitate Novi zavjet. Meni to savršeno funkcionira i to traje recimo između nešto više od pola sata ili do sat vremena, kako koji puta. Ja sam jutarnji čitatelj i to mi funkcionira izuzetno dobro i uspijevam na taj način ostati u njoj i biti iznenađen gotovo svaki dan onime što mi ima za reći. Tako da, eto, svatko, vidite, ima svoj osobni pristup i upravo tome je ideja. Vi sami trebate pronaći svoj osobni pristup. Ali on će funkcionirati samo ukoliko ga se pridržavate. A ne samo čitati ko čitati, nego i izučavati to. Aktivno. Ići duboko u tome i živjeti to. Sandra je bila spomenula ideju koju svi trebamo primijeniti, koju svi trebamo uistinu razumjeti da je velika vrijednost u našim životima. Jedna jednostavna riječ. Disciplina. Znači, trebamo spoznati što je velika vrijednost u našim životima i onda to trebamo činiti neprekidno, stalno, čitavo vrijeme, svakodnevno. Ne dozvoliti da prolazi vrijeme, a da to ne činimo. Hoćemo li ponekad pokleknuti zbog 100 različitih razloga? Hoćemo. Hoćemo li se tome vratiti? Ukoliko imamo disciplinu, ukoliko shvaćamo njenu vrijednost u našim životima, hoćemo, vratit ćemo se, nastavit ćemo dalje, nadoknadit ćemo ono što smo propustili, stremit ćemo. I to je upravo ono što vam preporučamo da činite u svojim životima, u svom putu bliže k Kristu. Čitajte aktivno Božju riječ svakodnevno i čitajte ju dosljedno. Čitajte ju tako da gradite sami sebe u Kristu. Bićete nagrađeni, naravno. Nadam se da smo vas uspjeli inficirati, zaraziti malo našom strašću prema Bogu i njegovoj riječi. Vidimo se uskoro. Najvjerojatnije zapravo ćemo se vidjeti na pitanjima i odgovorima, ukoliko ne bude nekakvih promjena, zapravo tek sljedeće subote, jer sljedeći tjedan Andrija počinje popodne sa svojim učenjima, ako se ne varam, ukoliko se tu ponovo nešto ne promijeni, zar ne? Da. Tako da na pitanjima i odgovorima možete nas očekivati ponovo sljedeće subote u 10 ujutro. Ukoliko Andrija će imati svoja učenja sljedeći tjedan, utorak i četvrtak u 4:30, ako se ne varam, na engleskom i u 6 na hrvatskom, imat ćemo Andrijina učenja. Ukoliko to ne bude ostvareno iz bilo kojeg razloga, ponovo u 6 možete računati na nas. Hvala vam svima, ostajte nam snažno u Kristu, sutra je nedjelja, Gospodnji dan, pridružite nam se, imat ćemo učenje, ako se ne varam, sutra je ponovo u 1, nismo to pomicali, u 1 na hrvatskom popodne, u 6 na večer će biti na engleskom, slavimo Krista zajedno. Ostajte nam dobro.